Ja sam Tomislav Žujić, predsjednik sam udruženja dializiranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine. Evo nas danas ovdje u Tuzli na obilježavanje Europskog dana darivanja organa i zahvala donorima. Mi smo evo prije nekakvih 15 minuta iskoristili tu priliku i kažem na jedan simboličan način se zahvalili darivateljima organa, prije svega obiteljima preminulih darivatelja, a onda i našim živim darivateljima. I evo, ova akcija je iz mreže transplantiranih jugoistočne Europe, gdje je federalno udruženje član mreže, evo malo prije Milan je govorio o tome. Dakle, nismo zadovoljni sa situacijom u Bosni i Hercegovini, posebno u federaciji gdje imamo jako velike probleme na dijalizama, gdje imamo preko 75% aparata koji bi odmah trebalo zanoviti. Nismo zadovoljni sa brojem transplantacija koji je trenutno samo 7, stvari ove godine samo 7 urađeno transplantacija. Ja se nadam da će do nove godine to biti makar do 10. I to je jako mali broj transplantacija gdje imamo 2000 ljudi na dijalizi u federaciji, 700 bi moglo biti transplantirano. Znači samo 1% smo uspjeli ove godine da uradimo. Ljudi su bez nade, ljudi na dijalizi muku muče, to je jako mučno liječenje i uz toga na lošim aparatima. S druge strane, nemaju nikakvu nadu da će biti transplantirani. I ovo je prilika da ukažemo na te probleme. Hvala medijima koji su danas bili i vama također, koji ste propratili ovo kako bi došli do odgovornih da se stanje promijeni, jer ne znamo šta ostalo nam je još jedino na ovi prosvjedi koje planiramo za 30.10. pred kliničkim centrom u Sarajevu, jer taj centar zadnjih 14 mjeseci nije uradio ni jednu transplantaciju. Svijetla točka je UKC Tuzla, međutim i oni nažalost stagniraju i oni su ove godine napravili jako malo transplantacija i moramo vidjeti gdje je problem, u kome leži problem, da li je to do ministarstva, da li je to do menadžera kliničkih centrala, je li to do koordinatora transplantacijskih i do toga je već. Nas pacijenta u suštini ne zanima, nego nas se zanima kako doći do povećanja broja transplantacija. I tražit ćemo, kažem, svoja prava, pa ako treba, ljudi će se isključiti sa dijalize, vjerovatno. Bojimo se da će to biti i ne daj Bože, i teški posljedica.